Pacijentica tvrdi da je prekid trudnoće došla obaviti u veljači, iako je dobila otpusno pismo u kojem piše da je pobačaj obavljen, tjednima kasnije shvatila je da je i dalje trudna. Za građansku inicijativu Dosta, to je još jedan dokaz kršenja prava žena na prekid trudnoće u javnim bolnicama, pa prozivaju i premijera. Poštovani premijeru Plenkoviću, vrijeme je da i vi kažete dosta. Obraćamo vam se u ime svih onih žena kojima sustavno uskraćujete zdravstvenu skrb u Republici Hrvatskoj, koje su žrtve neprofesionalnog postupanja, obmana i manipulacija u javnim bolnicama. Liječnici u Hrvatskoj imaju zakonsko pravo odbiti i obaviti prekid trudnoće pozivanjem na priziv savjesti. U inicijativi traže da se javno objavi registar s njihovim imenima. Gledamo da znamo gdje koja pacijentica u koju bolnicu može doći ili ne može doći. Dok primjerice u Zagrebačkoj bolnici Sveti Duh 100% liječnika i medicinskog osoblja koristi pravo na priziv savjesti, u susjednoj Sloveniji on je svega 3%. Zbog toga sve više hrvatskih pacijentica upravo u Sloveniju odlazi na prekid trudnoće. Iz osječkog KBC-a tvrde da su pacijenticu upozorili da se kod trudnoće pod komplikacijama može desiti da plod ne bude uklonjen. Zbog toga su je, kažu, uputili na ultrazvučni pregled, na koji je ona, tvrde, otišla prekasno. Time je istekao zakonski rok do 10. tjedna trudnoće, kad se zahvat može obaviti. Da se javila na kontrolni pregled u našu ustanovu, bio bi urađen kontrolni ultrazvuk i vjerojatno bi bila naručena ponovnu hospitalizaciju. Resorni ministar od bolnice je zatražio očitovanje. Uprava KBC-a morat će objasniti i zašto je na službene internetske stranice postavila dokument da nerođeni život štite Ustav i Kazneni zakon, iako je prekid trudnoće u Hrvatskoj legalan. I oko toga sam se jučer čuo sa ravnateljem KBC-a. Osijek, vi ste primijetili da je taj naputak ili ne znam kako je to forma njihove objave na webu skinuta. U tijeku je provjera postupka ko je napisao, za sada se zna, ko je odobrio i ko je stavio. Sve ćemo vidjeti, ali kao što sam rekao, u hrvatskom zdravstvenom sustavu procesi se moraju odvijati sukladno zakonu. Pacijentica iz osječke bolnice zahvat je na kraju obavila u Nizozemskoj. Branimir Zekić, Al Jazeera, Zagreb.